pretpostavljam znate, naš peti sastanak u ovom formatu koji smo uspostavili nakon što su uvedene unutarnje kontrole na graničnim prijelazima, bivšim graničnim prijelazima između naših zemalja. I ono što smo deklarirali na početku ove naše trilateralne suradnje mislim da daje itekako rezultate, a to je da unatoč uspostavljenim unutarnjim kontrolama sve što smo radili u operativnom smislu i u političkom smislu je dovelo do toga da smo osigurali gotovo pa nesmetanu protočnost ljudi, naravno i roba između naših zemalja u tim novim uvjetima, pogotovo je unatoč velikim gužvama što naravno ide sa turističkom sezonom. Smo zaključili da je ova turistička sezona i svi naši građani i svi građani drugih zemalja koji su prolazili između Italije, Slovenije i Hrvatske su minimalno osjetili našu nazočnost. Mislim da je sve proteklo u najboljem redu. Dakle, to je taj cilj kojeg smo si postavili prije četiri sastanka na samom početku i kojeg smo se držali i kojeg smo postigli. Naravno da je glavni cilj ne samo između naših zemalja, nego i na razini Europske unije ukidanje tih unutarnjih kontrola, iako u posljednje vrijeme vidimo da sve veći broj zemalja pribjegava toj mogućnosti koju nam daje Schengenski zakonik. Međutim, siguran sam da ćemo ovakvom suradnjom koju ćemo nastojati proširiti na ostale naše kolege dovesti do toga da zapravo ispunimo ono što je misija svih europskih ministara unutarnjih poslova, a to je da se sačuva i unaprijedi ono što naši građani vide kao najvećim, najopipljivijim rezultatom Europske unije ili europskih integracija od samog početka, a to je upravo zona Schengena, zona slobode kretanja ljudi, roba i kapitala, dakle sloboda kretanja kao jedna od temeljnih vrijednosti Europske unije. Naravno da smo razgovarali o činjenici da živimo u nestabilnim vremenima, da u našem susjedstvu i na Mediteranu i u Europi se događaju ozbiljna ratna djelovanja. S jedne strane to je ruska agresija na Ukrajinu, s druge strane cijeli kompleks djelovanja, oružanih djelovanja na području Bliskog istoka, prije svega u Izraelu, odnosno Libanonu. Znamo da je u Libanonu u kratko vrijeme gotovo 1,5 milijuna ljudi iz Libanona prešlo u Siriju, a odranije već bilo 1 milijun Sirijaca koji su u statusu izbjeglica našli neko utočište u Libanonu. Naravno da nas brine mogući razvoj te situacije, odnosno mogućnost nekog novog migracijskog vala sa tog područja prema našim zemljama. Unatoč svemu tome, ono što sam ja u ime Hrvatske kazao, a pretpostavljam da je to medijima već poznato, ove godine smo zabilježili 58% manje broj ulazaka, nelegalnih, nezakonitih ulazaka na teritoriji Hrvatske u odnosu na prošlu godinu. To je otprilike negdje oko 24.000 ljudi. Ono što je sigurni smo, osim naše suradnje, pridonijelo tome, to je naš snažan angažman u borbi protiv krijumčara migranata, pogotovo od kad smo uspostavili operativnu radnu skupinu Zebra i zahvaljujem i Bošnjanu što je slovenska policija od prvog dana u tome, zahvaljujem i Mateu što se i talijanska policija priključila ovoj operativnoj akciji koja je ove godine uhitila
oko 1551 krijumčara. Ako uzmete primjerice samo da na jednog krijumčara dođe desetak migranata, to je otprilike 15.000 i više ljudi kojima je zapriječen nezakonit ulazak na teritoriji Europske unije. Također sam izvijestio o drugim modalitetima rada hrvatske policije, to su naše takozvane administrativno-preventivne mjere kojima smo kroz profilaciju rizika kretanja određenih kategorija ljudi u pograničnim područjima, više od 1000 takvih pojedinaca i njihovih vozila isključili iz prometa i time sigurno još dodatno pridonijeli smanjenju broja nezakonitih migranata, odnosno pogotovo takozvanih sekundarnih migracija koje iz Hrvatske idu dalje prema Sloveniji, Italiji i drugim državama. Mislim da ovakvom razmjenom podataka, mišljenja, zajedničkim nastupima prema ne samo europskim tijelima, već i prema našim susjedima, osobito u regiji Zapadnog Balkana, s posebnim naglaskom na Bosnu i Hercegovinu, ćemo dodatno smanjiti broj mogućnosti za nezakonite prelaske na teritoriji naših zemalja. Što se tiče suradnje na europskoj razini, to je nešto što sve tri države zagovaraju, a to je potpisivanje statusnih sporazuma, prije svega Bosne i Hercegovine sa Frontexom, iako je bilo najava da je taj sporazum, a on i je u dobrom dijelu, ako ne i u potpunosti ispregovaran, međutim vidimo da još nije potpisan, a dok ne bude potpisan teško da možemo očekivati njegovu primjenu u praksi. To je sigurno jedan moment koji će dodatno cijelu tu situaciju sa nezakonitim migracijama koje dolaze na granice Europske unije, konkretno na granice Hrvatske, u mnogome olakšati. Dakle, nastavljamo sa našom suradnjom, radujemo se tome i ona iz sastanka u sastanak dobiva sve i konkretnije operativne, kazao bih, sadržaje, što se evo već sada, kao što sam kazao, osjeća uz ostale faktore na bitnom smanjenju broja nezakonitih ulazaka na teritoriji Europske unije kad su u pitanju naše tri zemlje.